Dobar vam dan, gledate vijesti Osječke televizije. Jučer je zabilježen drugi laboratorijski slučaj svinjske gripe u Osječko-baranjskoj županiji, no ipak straha od pandemije nema, govore liječnici. Savjet dana je ne stvarati paniku jer svinjska gripa liječi se kao i svaka druga sezonska gripa. Lijeka Tamiflu ima u ljekarnama u dostatnim količinama, cjepivo stiže u prosincu, a jedna doza košta će 55 kuna. Cjepivo za sezonsku gripu, za koje cijepljenje počinje u ponedjeljak, ne liječi H1N1 virus svinjske gripe, ali oba se cjepiva mogu uzeti istovremeno, no liječnici su istaknuli kako nema potrebe za stvaranjem redova u domu zdravlja. Savjetuje se oprez, izbjegavanje zatvorenih prostora s mnogo ljudi i preporučuje se jačanje imunološkog sustava vitaminima. Državni tajnik Ministarstva turizma Ivo Mujo posjetio je Osijek, a došao je suistinu lijepim darom, poticajem od 1.300.000 kuna. Riječ je o programu Ministarstva turizma koji se provodi u suradnji s Osječko-baranjskom županijom s ciljem osnaživanja kontinentalnog turizma. Novac je raspodijeljen za 35 razvojnih projekata različitih obiteljskih gospodarstava koji su odabrani putem natječaja, a koji imaju tendenciju ka osnaživanju različitih oblika turizma, razvoju novih ideja i pojačavanju kvalitete turističke ponude u Osječko-baranjskoj županiji. Tehnopolis je službeno ime budućeg novog tehnološkog centra Osječkog sveučilišta koji se planira izgraditi na prostoru bivšeg biocentra, odnosno poljoprivrednog fakulteta na Tenjskoj cesti. Prostor površine oko 10 hektara u vlasništvu je Republike Hrvatske, od čijeg se ureda za upravljanje već zatražilo da ga pokloni sveučilištu, a potporu lokalne samouprave izgradnji Tehnopolisa na današnjem su sastanku potvrdili župan Osječko-baranjski Vladimir Šišljagić i osječki gradonačelnik Krešimir Bubalo. Vrijednost kompletnog i vrlo ambicioznog projekta Tehnopolisa je oko 100 milijuna eura, a već je nominiran i za financiranje iz strukturnih fondova Europske unije. Od ove će godine studenti čak 4 stručna studija Poljoprivrednog fakulteta u Osijeku svoju stručnu praksu pohađati u poduzećima u sastavu grupe Žito, rečeno je pri potpisivanju ugovora o međusobnoj suradnji između fakulteta i predsjednika uprave grupe Žito Marka Pipunića. Istaknuto je kako je tijekom gotovo 20 godina postojanja ova ugledna osječka tvrtka stekla golemu reputaciju u svijetu proizvodnje i prerade poljoprivrednih proizvoda, proizvodnje mesa i mlijeka te stočne hrane. Tako će studenti Poljoprivrednog fakulteta pohađanjem praktičnog dijela nastave u nekoj od tvrtki u sastavu grupe Žito steći značajan iskustveni element potreban u njihovom ukupnom stručnom usavršavanju. Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Osijek i Prehrambeno-tehnološki fakultet organizatori su edukacijskog natjecanja u kvaliteti voćnih rakija. Natjecanjem su obuhvaćeni gotovo svi proizvođači prirodne domaće rakije koje je proizvode na tradicionalan način, a pod nos inepce ocjenjivačkog suda došlo je čak 160 uzoraka. Bilo je to šljivovica, viljamovke, jabukovače, travarice, lozovače, te poneka vrsta slabije zastupljenih rakija od višnje, maline, kupine, gloga ili nektarine. Cilj ovakvih natjecanja je reguliranje proizvodnog procesa te unapređenje gospodarskih djelatnosti temeljenih na prirodnoj domaćoj rakiji. Proglašenje pobjednika natjecanja najavljeno je za kraj ovog mjeseca. Za sutra prognostičari najavljuju pretežno oblačno vrijeme s kišom mjestimice, na večeri i u noći u gorskim je predjelima ponegdje moguća susnježica i snijeg. Puhat će uglavnom slab sjeveroistočni vjetar, a temperatura zraka kretat će se od 5 do 9 stupnjeva Celzijevih.